Kevin Persons bio je beskućnik četvrtinu svog života. Danas radi u ovom espresso baru i uskoro se treba preseliti u vlastiti dom. Pronaći posao danas je velika borba, čak i kad imate dom, ali kad ga nemate, puno je puno teže. Misija kafića Purple Door puno je više od samog služenja kave. Njegovi vlasnici žele preokrenuti ljudske živote. Već 2 godine za redom njihova neprofitna organizacija upošljava 3 do 4 mlade osobe godišnje. Oni surađuju s utočištima poput Urban Peaka u kojem je boravio Kevin i od njih dobijaju preporuke o tome koga da uposle. Kim Easton, koja vodi Urban Peak, kaže da je partnerstvo od ključne važnosti za ovu zajednicu. Kad netko svakodnevno živi u kroničnom stresu i traumi tako dugo kao ovi mladi ljudi, koji, boreći se za opstanak, nisu imali prilike niti primjera od kojeg bi mogli naučiti, na primjer kako rješavati sukobe, kako se odnositi prema novcu, kako nešto skuhati, platiti najam na vrijeme i slično. Suosnivateljica kafića Purple Door, Madison Chandler, i njena poslovna partnerica sastaju se sa svakim radnikom jednom tjedno. Tom prilikom prodiskutiraju o 52 teme, od psihičkog zdravlja i financija do higijene i uslužnosti, te pružaju savjetnika o životnim problemima koji će pomoći njihovim uposlenicima da svoju prošlost ostave iza sebe. Ostvarili su nekoliko uspješnih priča. Prvi mladić koji je završio naš program otkad je otišao od nas radi u jednom skladištu automobilskih dijelova, sada već preko godinu dana. Kevin je zahvalan što mu je dana šansa da nauči nove vještine. Kaže da mu je program dao nešto što nikad prije nije imao. Čini mi se da je njihova filozofija ne da nas promijene, već da nam pomognu da se sami promijenimo i pronađemo svrhu i cilj u životu koji će nam biti opipljiv. Najveća nam je nagrada kad vidimo da netko od njih počinje vjerovati u sebe i vjerovati da može ostvariti život za sebe o kojem je sanjao i da stvarno vjeruje da to i zaslužuje. Što se tiče Kevina, koji će ovaj mjesec navršiti 25 godina, život van ulica, u vlastitom domu i posao koji ima, bit će najbolji poklon koji će sam sebi pokloniti.